U ovoj epizodi emisije Našim krajem za vas smo pripremili sljedeće teme. Prikazom starog načina berbe saznajte kak su brali naši stari. Osnovna škola Pavao Belas po treći put ugostila likovnu koloniju udruge Vladimir Maleković. Održana je i završna izložba likovne kolonije koju je organizirala Hrvatska udruga kreativnih amatera. U sklopu manifestacije Kak su brali naši stari, vesela povorka obišla je konjskim zapregama, velik dio općina Brdovec, Marija Gorica i Dubravica. Nakon okupljanja pred muzejem Brdovec, uputili su se prema Drenju, pa preko kraja Donjeg, sve do Dubravice gdje je sve okončano berbom i velikom feštom. Dobro je pokazati ovaj ljudima da kako su brali naši stari, kako su brali ovaj prije 100 godina, 50 godina, i ovih 50 se mi sjećamo, ali 100 se ne sjećamo. I mislim da to je pozitivno, jer tu je svakako tu je jedan spoj kulture i tradicije na obostrano zadovoljstvo čitavog ovog područja. Ovo je šesta godina što to radimo. Treći puta smo u Dubravici, jako sam zadovoljan i sretan. Doista to je manifestacija koja na ovom području je preuzela primat vezano uz onoga što možemo pokazati našim mladima, našim izletnicima. Dakle, manifestacija kojom pokušavamo trgnuti od zaborava nešto što je nekada bilo dio ovoga kraja gdje su ljudi doista na taj način i brali i brinuli se o svojim plodovima koje su cijelu godinu morali raditi. Turističkoj zajednici u organizaciji su pomogli brojni partneri bez kojih ovakvo jedno događanje ne bi bilo moguće, a sve se održalo pod pokroviteljstvom Zagrebačke županije. Evo, gledajte, da nam nije dobro ne bi došli ovdje. Mi smo sad šesti puta ovdje, od prvi put kad se to počelo odvijati berba grožđa, i mi smo svaki put ovdje prisutni sa 12 zaprega na berbi. Evo, pa mi kao lovačko društvo smo se uključili kao i svake godine tu manifestaciju. Čast nam je prezentirati u lovstvo u ovom našem kraju. A isto tako iz kulinarske strane pridružujemo se sa tradicionalnim lovačkim gulašom, gulašom od divljačine, da to kao na kraju začinimo priču. Iza berbe se uvijek dobro jelo, pa je sastavni dio toga. Kak su brali naši stari, demonstrirala nam je udruga žena Bobovljanke na imanju Ivice Štosa. Pa nekad smo to vozili više sa bačvama i konjima i kazna tu dole po jarku, a sad se to ide traktorima tu gore po bregu, a sve jednostavnije. Čujte, nekad nije bilo takve modernizacije kak je to danas. To su bile drveni škafi, drvene ove brente, se bralo, drešalo se, na ruke se je mlelo, ali danas se na struju melje. Djeca, mi smo jedva čekali da idemo u berbu. Onda se i pripremilo lijepo, a danas je to već po tradiciji, svaka kuća ima i jesti, i kolači, i piti. A nekad je to bilo, kad je bilo siromaštvo, znate kako se veselilo da se ide jesti i piti, i još grožđa da se je dobilo. Berbu je službeno otvorila vinska kraljica Zagrebačke županije. I evo, sad kad razrežem službeno, otvaramo ovu berbu. Hvala lijepa. Vinska kraljica je znači projekt koji se već znači 14. godinu za redom obilježava. Znači, moja zadaća je predstavljanje vina i vinara Zagrebačke županije na različitim vinskim manifestacijama i događanjima. Kroz godinu dana sam se pojavljivala na različitim eventima poput ovoga. I moja kruna, lenta i haljina predstavljaju znači kvalitetu i kvalitetne vrhunska vina kakvi zaista ne nedostaje u Zagrebačkoj županiji. Bilo da su prvi put ovdje ili su već posjećivali ovu manifestaciju, svi su proveli ugodan dan i dobro se zabavili. Druži se sa svim udrugama, berba je pred nama, to je veselje, znači ljudi koji rade cijelu godinu i muče se, da bi na kraju ipak ona kapljica došla na pravo mjesto. Veliko zadovoljstvo i veliko iznenađenje i sve pohvale onima koji održavaju ovu tradiciju, jer to je ono što nam treba, to je ono što nikada ne smijemo zapustiti i to je ono čime se trebamo hvaliti, ne samo današnje generacije, nego i generacije iza nas. Ovdje vidim jako puno mladih ljudi i to je ono što daje dodatnu kvalitetu cijeloj ovoj priči. Berba 2016. u Brdovcu i na način kak su brali naši stari ostaje za mene u nezaboravnom sjećanju. Manifestacija je potpuno uspjela, prekrasno se zabavljamo.
i izuzetno doživlje. Prvo, jedna izuzetno dobra ideja, atmosfera je zaista pozitivna, sve dobri ljudi i eto, upoznavam isto ovaj kraj, isto nisam se još susrela s njime, tako da zaista lijepo. Mi se inače jako dobro provodimo, mi smo, osim kad sviramo, mi smo i veliki prijatelji. Pa mislim da je jedna odlična, hvale vrijedna manifestacija, znači koja opisuje običaje, što su sve radili naši stari, i mislim da bi se vrlo lako zaboravili da ne postoje ovakve manifestacije, a i okuplja ljude iz grada i sa sela da se svi zajedno druže. Ova manifestacija spaja mlado i staro, te je garancija da će se običaj i tradicija ovog kraja održati. Ovo je jedan dobar pokazatelj da nešto što smo mi naslijedili od svojih roditelja, djedova, baka, bi trebalo prenijeti, jer Hrvatska je u biti, kad gledamo Europu i puno šire, najbogatija zemlja sa tradicijom i narodnom nošnjom. Kad gledate naša sela, već tu vidite razliku i u govoru, i u nošnji, i u svemu. Pogledajte malo Njemačku, Austriju, samo jedna narodna nošnja, ili dvije maksimalno, i to je sve. Dakle, ovu kulturu koju su izgubile zemlje u okruženju, kad gledamo Mađarsku, Češku i ostale zemlje, dale bi sad milijone eura kad bi mogle vratiti, ali kako to ne mogu vratiti? Umrli su stari ljudi, nije taj, dakle, to nasljeđe iz koljena na koljeno nije prošlo, a upravo to mi u Hrvatskoj radimo. Da, čujte, svi su zaradi, kažu da je to bila relaksacija, da je to bio dan u kojem su zaboravili svoje svakodnevne probleme i brige, nego su se poistovjetili sa događanjem i na neki način se podsjetili svojih mladosti ili priča koje su im njihovi djedovi, bake pričali, kako se je nekada bralo i kako se je nekada radila berba u ovim krajevima. Turistička zajednica ovom manifestacijom želi otrgnuti od zaborava nešto što je oduvijek bilo dio ovog kraja. A veliko zanimanje vraća vjeru u geslo da nam nikad ne pogine kaj je naše od starine. Boga mi možda ima i pravo. Uspješna suradnja Muzeja Brdovec, Osnovne škole Pavao Belas i Udruge Vladimir Maleković nastavila se njihovom trećom likovnom kolonijom. U Osnovnoj školi Pavao Belas okupljeni umjetnici su u poticajnoj atmosferi, okruženi svojim kolegama, stvorili razna likovna djela. Prvo što je donijela jedno prekrasno druženje, drugo, mi se družimo kao udruga sa školom. Povezani smo, to je jako važno. Ovdje održavamo i recitale, ne samo likovnu koloniju, nego i veće kajkavske poezije, za Valentinovo veće ljubavne poezije sa muzikom. Tako da je to jedno prekrasno druženje, jedna divna suradnja sa školom Pavla Belasa u Brdovcu. To je bilo prije 3 godine prvi puta, ovo je znači već treća, ima nas puno, puno se radi. Posljedica je izložba koju imamo u hodniku škole i nema, stvarno smo zadovoljni. Odaziv umjetnika je odličan, umjetnici koji rade ovdje su izvanredni ljudi i evo, uživamo jednostavno u tome, u opuštenoj atmosferi. Produkti su, evo vidite, stvarno dobri, kvalitetni uraci i zadovoljni smo jako s tim. Članovi udruge Vladimir Maleković rado se odazivaju na likovnu koloniju. Super se osjećam i jednostavno privlači me crtanje, slikanje. Šta si ti danas odlučila crtati? Dvorac Lužnicu. Ja idem u školu primijenjene umjetnosti i dizajna i smjer slikarstva. Umjetnost me privlači nešto iznutra, a inspiraciju nalazim svugdje oko sebe, a ona neka točka žarišta koja nas sve vuče, to je gospođa Đuđica Haladi koja vodi udrugu jako entuzijastično i vrlo emotivno. Tako da, evo, skupljamo se tu i malo se družimo, jednom godišnje. U udruzi Vladimir Maleković bave se svim vrstama umjetnosti. Počeli smo kao udruga Vladimir Maleković u Brdovcu 22.3. 2013. godine. Bilo nas je 20 članova, likovnih stvaralaca i književnika, pjesnika. Sada nas ima 55 člana, od toga 35 likovnih stvaralaca na ovom području. Nešto je par članova iz Zaprešića, ali uglavnom pretežno je brdovečki kraj. Svih mogućih tehnika. Od oleata, od akvarela, od slikanja na svili, od vezova, od keramike. Brdovečki kraj obiluje prirodnim ljepotama, tako da umjetnicima inspiracije ne nedostaje. Prekrasni radova, tako da možemo stvarno nešto i pokazati ovom
Brdovcu i ovom našem kraju, prekrasnom zavičaju. Ja mislim da ovo što nas sve okružuje, ova priroda, ova ljepota, da inspirirate sve umjetnike da se izraze na jedan način kako oni mogu i kako oni znaju. A kažem, posebno mi je drago da smo napravili suradnju sa školom, jer povezivanje sa tom i djecom i sa školom je nešto najljepše što može se dogoditi u ovom kraju. Ovaj kraj u neku ruku je malo i zapostavio umjetnost i kulturu i trebalo bi buduće generacije misliti više na taj problem koji imamo, pa ćemo ih mi poticati da oni nama u stvari donose kulturu. Darko Škoda smatra da je likovni odgoj vrlo bitan u razvoju osobnosti i trudi se prenijeti tu žar koju on osjeća za umjetnost i na svoje učenike. Učenici su moja najveća briga i ako im pružimo, na primjer, kroz tjelesni odgoj nekakav doticaj sa sportom, onda ćemo im sa definitivno kolonijama i našim pristupom pomoći u likovnom izražavanju, vizualnom pažanju, i to će im puno pomoći za daljnji rad. Jedan od ciljeva ove likovne kolonije je spojiti školu sa lokalnom zajednicom i djeci proširiti vidike kad je riječ o bavljenju umjetnošću. Da promišljaju umjetnički, da promišljaju slobodno, da vide da se mogu izraziti na druge načine, da postoje razmišljenja koje možemo mi prihvatiti iako su različite od naših. Dakle, razvijati kod svih nas ovdje jednu susretljivost, suradljivost, kompatibilnost unatoč različitostima. Evo, to je cilj općenito umjetnosti. Ovdje kod nas u školi stvarno posvećujemo jako puno pažnje i umjetnosti, kako glazbene kroz glazbenu školu, likovne kroz likovnu koloniju. Evo, to je jedan samo segment koji radimo, ali evo, dosta pažnje tome posvećujemo. Dakle, to je cilj. Pravi korak u tom smjeru je i mala likovna kolonija za učenike koja će se održati u osnovnoj školi Pavao Belas u petak 30. rujna. U nastavku pogledajte. Već tradicionalna sezonska rasprodaja rabljene robe održana u Jakovlju. Otkrijte koji su sve radovi u tijeku na području općine Brdovec. Posjetitelji stare škole Šenkovec uživali u radovima sudionika likovne kolonije u Vukovom selu. Udruga žena općine Jakovlje Dora još jednom je privukla ponajviše majke s djecom na njihovu sezonsku rasprodaju rabljene robe koju organiziraju već dugi niz godina. Znači, prodajemo svoju robu i svi ljudi koji imaju robu smatraju da im više za djecu ne treba, donesu, prodaju, kupimo mi za svoju djecu, svi ljudi, posjetitelji koji dođu kupe za svoje klince što im treba, a uštedimo na tome puno novaca. Malo truda složiti sve to, izorganizirati, ima posla, ali sve se stigne uz malo dobre volje. Princip po kojem funkcionira prodaja rabljene robe vrlo je jednostavan. Znači, svaki prodavač dobije svoju šifru i može staviti željenu cijenu koliko on smatra da može prodat. I mi to sve složimo, na kraju sve šifre i prodane artikle bilježimo pod šifrom i pod cijenom na jedan papirić i na kraju se to zbroji i koliko je ko prodao dobije po svojoj šifri iznose koje je prodao. Djeca u odrastanju konstantno zahtijevaju novu robu, pa je ovo idealna prilika da ih se zasita novac opremi za nadolazeću sezonu. To sigurno, zato što ima po povoljnim cijenama, možete naći brdo toga za sve uzraste i roba je dosta dobro očuvana, pa ima ono od 5 kuna nadalje, stvarno se da izabrat, stvarno za sve i svakoga, tako da, da, ko je voljan doći pogledat, zašto ne? Pa mislim da su ovakve stvari odlične, zato što evo, neke stvari su potpuno nove po 5-10 kuna. Znači, koliko bi platila u dućanu dvije stvari, bi sam kupila preko 10 stvari. Tako da mislim da je za nju koja iz noći preraste robu sasvim odlično. Svi mi imamo školarce i djecu vrtićkog uzrasta, trebaju stalno nešto novo, nešto se podrapa, tako da stvarno za. A pogotovo na selu smo, treba nam puno robe koja se nosi po igralištima i po parkovima, šumi u šetnju i tako.
Iako bi bili sretniji da je odaziv malo bolji, ipak je svake godine sve veći broj prodavača i kupaca. Odaziv bi istina mogao biti bolji, ali evo, zadovoljni smo i ovim. Jel? Drago nam je uvijek, svake godine se javljaju novi prodavači, mi smo ustaljeni tim koji to radi i evo, zadovoljni smo. Velim, ovim putem isto pozivam sve ljude iz ove okolice da dođu, da posjete. Vjerojatno će se neka stvar naći za 50, 20 ili 50 kuna, ali stvarno dobar komad robe. Ljudi nikako ne bi trebali zazirati od posjete sajmu rabljene robe radi nekog osjećaja sramote. Ne, zato što ta rabljena roba, ovdje se može pronaći nešto i sa etiketom, tako da i ono rabljeno, niko tu ne donosi nešto što je jako iskorišteno, mucasto, podrapano i flekavo. To je zapravo roba koju djeca nose koji put obuku, više roditeljima ne treba jer prerastu i ovdje se onda stavi u prodaju i da, ta roba je jako očuvana. Nema tu nikakvog srama ni nelagode, tu ima stvarno jako lijepih stvari za puno, puno manje novaca nego u dućanu. Uz ovako veliki izbor očuvane rabljene robe, svatko za svoje dijete može naći nešto čime će biti zadovoljni i oni i djeca. A na ovaj način štede i prodavač i kupac. U Brdovcu je trenutno u tijeku jedan od najvećih projekata u povijesti općine, izgradnja kanalizacije. Radimo u ovom trenutku 11 km kanalizacijske mreže. Ja bih rekao gotovo svim naseljima, osim onih naselja koje su u europskim fondovima, to je za 2017. to je Harmica i Vukovo selo, u svim naseljima radimo kanalizaciju. To je jedan projekat koji je na nivou zaprešićkog područja uz grad Zaprešić i Bistru, vrijednost oko 22 milijuna kuna. Kanalizacija u Bistri, u Zaprešiću, u Brdovcu, velim, i radimo vodospremu Laduć, što je evo, sve zajedno iznos od 22 milijuna kuna. U tijeku je izgradnja južne obilaznice, vrlo važnog projekta za grad Zaprešić i općinu Brdovec, koju izvode Hrvatske ceste. Koja će biti u stvari, ja bih rekao, nova žila kucavica prometa prema Brdovcu, kroz Zaprešić, ne idemo više kroz Zaprešić, idemo obilazno. I radi se već sad i druga faza. Ja se nadam da će to biti do kraja, odnosno do sredine možda već iduće godine, i djelomično u funkciji do Savske. Kreće se i u reizgradnju mjesnih domova kako bi bili što više energetski učinkoviti. Prvi na redu je mjesni dom Prudnice. Novo krovište je, fasada ide nova stolarija koja je energetski učinkovitija i mislim da će to biti jedan od domova koji će biti apsolutno po svim najnovijim standardima energetske učinkovitosti. A onda dolazi jasno i na red okoliš oko tog doma u Prudnicama da završimo, a za idućih godina planiramo i ostale domove dovesti u takvo stanje da budu stvarno energetski učinkoviti. Oni se puno koriste, ali troše nam jako, jako puno energenata, a to moramo smanjiti. U suradnji sa Županijskom upravom za ceste osigurana su sredstva i za još neke projekte do kraja godine. Moramo preasfaltirati županijsku cestu kroz Prudnice u dužini od 1,8 km i potpuno preasfaltirati cestu kroz Ključ od željezničke pruge pa tamo prema ulici Krušlinovoj u dužini od 1,2 km. U Kolodvorskoj ulici sve je već pripremljeno za postavljanje nogostupa. To je važno za svu djecu i ostale sudionike u prometu koji evo, komuniciraju na tom području, a tu nije samo osnovna škola, tu je i Savski Marov stanica gdje jako puno ljudi hoda i to bi trebalo biti gotovo evo, od danas u nekakvih unutar 2-3 tjedna završetak izgradnje. Pored nogostupa, osnovna škola Ivane Brlić-Mažuranić već je dobila i novi sanitarni čvor. Vrijednost investicije je 500 tisuća kuna, u potpunosti financirano od strane županije, a općina Brdovec je evo, pomogla kod natječaja i kod pripreme, odnosno projektiranja i svega onoga što je prethodilo samom otvaranju natječaja. U završnoj fazi je i izmjena krovišta na osnovnoj školi Ivana Perkovca u Šenkovcu. Mislim da je to ono što kažemo uvijek na tragu, da želimo jednu lijepu, uređenu općinu Brdovec i dati naglasak prije svega na mladima, na obrazovanju, osnovnom obrazovanju i da će biti to u stvari na tragu onoga
da su djeca naša budućnost. Možemo ustvrditi da je općina Brdovec jedno veliko gradilište, a sve u svrhu poboljšanja kvalitete života i sigurnosti i uvjeta za najmlađe. Inicijativa Marije Ledinski-Janić dovela je do jedne prekrasne suradnje između Hrvatske udruge kreativnih amatera i udruge Ivana Perkovca. Suradnja je rezultirala likovnom kolonijom u Vukovom selu, a krajnji rezultat u vidu izložbe radova amaterskih umjetnika mogao se vidjeti u staroj školi Šenkovec. To je došlo vrlo spontano i ja sam evo došla na ideju da izložba tih likovnih radova koji su tada napravljeni budu upravo kod nas u našoj školi, jer to i jest zgrada, jest jedno mjesto i prostor upravo za takve namjene. Danas prvi puta počinjemo evo suradnju sa Hrvatskom udrugom kreativnih amatera i jako smo sretni i zadovoljni, jer koliko čujem između naših članova i članova udruge iz Zagreba, da je ovo početak jedne nove suradnje. Pa ovakva evo posjećenost i ovakva prigoda je vjerojatno danas prvi puta, a sljedećih godina će se nastaviti. Jednu predivnu suradnju smo ostvarili sa društvom Ivan Perkovac i sa gospođom Jasnom, gospođom Marijom Ledinski. Uopće jedna krasna harmonija povezanosti dviju udruga, za koju se nadam da će trajati duže, da neće biti samo ovaj put pa gotovo, nego da ćemo možda to još obnoviti nekom drugom prilikom u nekom budućem događanju, već ovisno o kojem. Ja. Organizatori su prezadovoljni kako je sve proteklo, pa je već u planu likovna kolonija za sljedeću godinu, koja će se održati u Šenkovcu. Moram reći da smo jako zadovoljni. Prvo smo zadovoljni kako se to sve odvijalo. Prvo nas je vrijeme služilo, što je jako važno. Zatim, evo, ljudi su se lijepo odazvali. Lijepi broj ljudi se odazvao uopće na koloniju da radi, da dade svoj rad kao prilog. A zatim, evo vidite, sad tu se sasvim lijepi broj okupio. Mislim da je za naš kraj svaki onaj i uopće za ovo vrijeme, za život u ovom vremenu, izuzetno važna svaka manifestacija koja se dešava za dušu, jer jako puno ljudi evo živi teško, vremena su teška, a kad se takva jedna manifestacija napravi, ljudi se ipak okupe na trenutak, porazgovaraju, skrenu misli sa svoje neke tamne ili mutne ili maglovite svakodnevice u jedan malo veseliji, malo bolji, malo određeniji tijek, a to su evo u ovom trenutku slike. Sudionici likovne kolonije sretni su što su za vrijeme njenog trajanja imali priliku izraditi razna likovna djela. Ovo je kuća u Vukovom selu. Ja sam od siječnja uključila uopće u Hrvatsku udrugu kreativnih amatera i oduševljena sam s tim i jako mi se sviđa. Sudjelovala sam na koloniji prvi put, dan je bio prekrasan. Odabrala sam tehniku pirografije zato što mi je to nova tehnika i htjela sam i savladati. U svoje radove uložili su puno truda, sklopili nova poznanstva te sve obilježili velikom izložbom u staroj školi Šenkovec. Pa jedva čekaju sljedeću godinu i ponovni susret. Krasni, revni, marljivi, lijepo su radili, što vidite po radovima. Mislim da su radovi zaista lijepi, tu se nema šta prigovoriti, čak i imaju umjetničku vrijednost. Bilo je lijepo, kažem, i lijepo druženje, marljivost i sve. Nadamo se drugi puta još većem odazivu. Jako sam zadovoljna organizacijom, domaćica je bila prekrasna, puno je truda uložila u sve, do najsitnijih detalja. Izložba je predivna, od prostora do istaknutosti svakog dijela ponavljamo. Jako sam zadovoljna i doći ću ponavljamo. Lijepo je to druženje sa ljudima, slikanje, to povezano sve zajedno. Veliki broj kulturnih događanja koji se održavaju u staroj školi pokazatelj je opravdanosti uređenja ove građevine. Imat ćemo evo jedan kratak program naših mališana
i pa ćemo i tu se na neki način malo opustiti. Mislim da je to nešto što je dobro, što treba održavati, podržavati. Na kraju krajeva ovakve manifestacije pokazuju da sredstva uložena u ovaj prostor nisu izgubljena, nisu uzalud potrošena i evo mislim da moramo zahvaliti udruzi Ivana Perkovca koja se stvarno zalaže i gospođi Jasni Horvat koja se zalaže za svaku takvu veliku manifestaciju koja zapravo polazi iz srca ljudi. Stoga ne čudi da je Ministarstvo kulture ove godine uvrstilo udrugu Ivana Perkovca u program obilježavanja Dana Europske baštine u Republici Hrvatskoj kao primjer dobre prakse očuvanja nematerijalne kulturne baštine u lokalnim zajednicama.